drugom izdanju Kulturame pogledajte. Tomislav Tomić, svjetski priznati ilustrator, tvrdi: ne zanimaju me nagrade, samo usavršavanje. Krešimir Mišak otkrio nam je kako se našao na rubu znanosti. Upoznajte gitarističke virtuoze i na Meet Duo. Tomislav Tomić akademski je slikar, ilustrator i grafičar koji živi i radi u Zaprešiću. Preko 15 godina prisutan je na domaćoj ilustratorskoj sceni, a njegovi radovi objavljivani su od Velike Britanije do Australije. Iza njega su brojne nagrade, priznanja i izložbe, a ilustriranje slikovnica i knjiga još od studentskih dana učinilo ga najposuđivanijim ilustratorom Hrvatske. Dovoljno razloga da pobliže upoznamo ovog vrhunskog umjetnika. Bavio sam se crtanjem dosta rano, znači od uvijek, od kad pamtim za sebe, od vrtića i tako. Sam upisao i tu školu za primijenjenu umjetnost i dizajn. Intenzivno smo radili cijela moja generacija kroz te zadatke i onda se naravno taj talent stravično brzo počeo razvijati. Tijekom studija Tomić izgrađuje svoj prepoznatljivi stil po uzoru na renesansne bakroreze i grafičare tog doba. Sam likovni govor Tomislavov je takav da se može staviti uz bok najvećih svjetskih grafičara i crtača, povijesti čak, pa ću reći možda malo pretenciozno, ali uz Dürera može stati, uz jednog Francesca Goju. Kao student počinje crtati prve radove po narudžbi domaćih nakladnika, što mu pomaže da definira tematski prostor koji ga najviše inspirira. Shvatio sam da mi najviše leže bajke, basne ili nešto što možda nema puno dodirnih točaka sa onim što se danas dešava ovdje. Jel? Uskoro dolazi do prvog kontakta s inozemnim nakladnicima. Na sajmu knjige u Bolonji nalazi prvi angažman s izdavačem iz Velike Britanije. Ispostavilo se da je to bio i najuspješniji projekt koji je ikad imao, otvorivši mu vrata tamošnjih izdavača. Radio sam na jednoj knjizi o čarobnjacima za djecu, nešto kao enciklopedija. Sa više ilustratora, ja sam bio jedan od autora. I ispalo je da je ta knjiga na kraju bila komercijalno najuspješnija od svega što sam ikad napravio. Prodana u nekoliko miliona primjeraka, prevedena ne znam na koliko jezika. Sve u svemu, s njima sam radio jedno 10 godina. Oni su me upoznali s jednom agenticom iz Londona koja mi je paralelno dok sam radio za njih počela tražiti druge poslove i druge izdavače. To je dovelo da sam ja na kraju radio sam oko 15 izdavača u Velikoj Britaniji i neki od tih projekata su onda kasnije oni preprodavali prava drugim izdavačima po Italiji, Americi, Australiji i ne znam gdje sve ne. Dilemu između rada po narudžbi i onog iz vlastitog zadovoljstva nastoji riješiti izbjegavanjem krajnosti. Ja pokušavam balansirati između te dvije, ajmo reći, scene. Znači, radim neke projekte za novac koji su čisto komercijalni, radim neke projekte za sebe koji mene vesele, ali ne nose puno novaca, pa pokušavam malo popunjavati budžet komercijalnim stvarima, a hraniti neke, razvijati sebe kroz neke druge stvari. Jedan od projekata koji je nastao iz čisto sebičnih pobuda, znači nije zamišljen kao komercijalni projekt, je ova jedna mala slikovnica koja se zove Postoji, ne postoji. Znači, ona sadrži u sebi puno skica i crteža životinja koje postoje oko nas, ali i neke koje ne postoje. Pa na neki način sam kao Lego kockice stavljao glave, mijenjao udove i tako, igrao se oblicima koje nam priroda nudi. Dosta ovoga je nastalo u nekakvim blokićima za skiciranje, više kao, ja to zovem terapijsko skiciranje, znači jednostavno ne razmišljate previše o tome šta radite, nego onako zabavljate se. Tomićeve nedavne aktivnosti također uključuju sudjelovanje na izložbi ilustratora u Bolonji, a trenutno priprema i jednu slikovnicu za domaćeg izdavača. Za kraj nam je otkrio koje ciljeve još želi ostvariti. Volio bi napredovat crtački ili napredovat da moj rad postane još, kako kažem, nijansu, dve, tri, zanimljiviji, intrigantniji. S te strane da, a s ove strane da li bih htio osvojiti neke nagrade ili ne, nemam ambicija jer
ne vidim u tome radost ako ja nisam ostvario napredak u svom radu. Uz ovakvu predanost, Tomislav će sigurno i dalje uspješno spajati maštu i stvarnost na radost ljubitelja vrhunske umjetnosti. Recimo tamo gdje su danas estuari, vidi se zaljev. Krešimir Mišak, popularni TV voditelj i urednik biblioteke Obelisk, gostovao je na književnoj večeri u Zaprešiću. Osim što uređuje biblioteku knjiga s graničnih područja znanosti, i sam je autor 6 naslova iste tematike, te jedne zbirke znanstveno-fantastičnih priča. Za čudesne pojave zainteresirao se još kao dijete. Početna tema koja mene zainteresirala kod tih graničnih područja je uvijek bila negdje duboko u prošlosti. Znači, to naravno pričamo o dječačkim fascinacijama, knjige koje su se bavili pitanjima je li postojala drevna civilizacija predpotopna, je se dogodila kataklizma, jesu li se zbili paleo kontakti. To je bilo ono što mi je bilo uvjerljivo nekakva udica na koju sam se zahvaćao i onda sam tamo išao u raznim vektorima i ta tema mi je dalje danas uzbudljiva koliko god znam da je samo jedan segment šire priče da me puno više zanimaju neke druge teme. Jedna od njih je i putovanje kroz vrijeme. Uvijek sam čitao sve knjige koje sam mogao naći u sefu da se bavi putovanje kroz vrijeme, priče su mi na tu temu bile najbolje. Pisao sam i sam, većina od mojih 15 priča se zbivaju vezane su s putovanje kroz vrijeme, pa onda sam si dao taki gušta da napišem jednu knjigu putovanje kroz vrijeme, ali koja bi sadržavala i te rubno-granične eksperimente vezane u svijest, protok vremena i tako. Vjerojatno najkontroverznija tema kojom se bavi je takozvana teorija urote, područje u kojem se našao igrom slučaja. Prije jedno 7-8 godina, kad sam radio jednu emisiju na tu temu, to je bila emisija koja je samo popisivala razne teorije urote kao fenomen. I onda se s vremenom počelo otkrivati da, da se zapravo svijet bez takve ideje skoro da ne može interpretirati, da je jako naivno gledište, da uska vladajuća struktura na svijetu i svi ostali ljudi imaju isti interes. Mišak smatra da je izraz teorija urote tek negativna etiketa kojom se izbjegava suočavanje s neugodnim činjenicama. Umjesto toga, uzrok globalnih problema pripisuje se slučajnosti. Takav stav naziva teorijom spontanog razvoja događaja. Jedina razlika u stvari između shvaćanja jest to što normalni nekakvi antikorporatisti smatruju da profit sve vodi, a to bi bila teorija spontanog razvoja događaja ili unutarnji ugrađeni mehanizmi u ekonomiji dovode do krize ili ratova i slično. Dok bi recimo u takozvanoj teoriji urote ipak za toga stala neka namjera i plan. Za uvod u istraživanje takvih planova dao je i preporuku. Preporučujem u knjigu David Icke Vodič kroz urotu, zato jer ona upravo u 19 poglavlja sažela 19 točaka manipulacije društvenim uvjerenjima i kako one spojene izgledaju. Jedan od načina neposrednog uvida u skrivene mehanizme stvarnosti jest mistično iskustvo. Ono je ujedno i tema Krešimirove iduće knjige. Za sad je radni naziv Duhovni ratnik i beskreni kozmički orgazam, ali ona na neki način pokušava spojiti, ona nije samo mistična i duhovna, ona je u stvari ona isprepletena najgornja i najdljena razina. Somatska snaga mističnog iskustva je općenito dosta velika, to je ono što često puta znalo ljude ozdravljivati, tjerati im da promijene zanimanja u životu, da promijene potpuno percepciju. Nekad onda sretnete čovjek, nakon 10 godina promijenim čovjek, nije ono isti kog znate. Kroz paralelne karijere pisca i voditelja upoznao je prednosti i mane obojeg. Je nekako uvijek bilo jako zabavno pisati. I to je ono što sam mogao sam. To naravno može stvoriti određenu količinu zamorenosti u tom smislu. Tako da s druge strane su intervjui sa živim ljudima inspirativni u tom smislu novih poznanstava i perspektiva. Oni pak mogu imati svoju manu što zahtijeva određeni onako fizički i psihički napor kao i svako druženje. Tako da ne znam, uvijek volim ono čega u tom životu trenutku imam manje. Na teoretsku mogućnost da u emisiji ugosti bilo koju osobu iz povijesti, popularni voditelj dao je zanimljiv odgovor. Pa s obzirom da je ponuda tako jako široka, vezana uz pitanje koje bi došlo iz prošlosti, mogu se i zabaviti jednom, pa bi recimo pozvao Elvisa. Tako smo se dotaknuli i Mišakovog glazbenog angažmana u bendu Hakuna Matata. Snimili smo novi spot koji se zove Staromoran tip, ima ga na našoj fan page Facebook stranici. I to je u principu to, sa Hakuna Matatom sviramo po klubićima i tako, periodično radimo, stalno radimo glazbu i onda periodično kad iskupno snijamo na ploče. I tako, nema tu sa nekih većih stvari se za reći. Iako je istraživao fenomen putovanja kroz vrijeme i tajne prošlosti, budućnost je našem sugovorniku ostala neuhvatljiva. Nažalost, potpuno sam morao odustati od svih planova za budućnost, jer sam ustanovio da ih se niti može predvidjeti, niti znaš kad će ti sudbina nanijeti na put. Tako da sam prihvatio ovu izreku ovog Ragnara iz Vikinga, Will of the Gods.
Makar i bez planova, sigurno je da će neumorni istraživač i dalje oduševljavati javnost otkrićima s ruba znanosti. Svi izumitelji kad bolje pogledate su bili amateri. U nastavku ne propustite. Najveće orgulje u županiji čekaju na pravi odaziv publike. I vaše dijete crta sve što vidi. Možda je likovna radionica pravo mjesto za njega. Dečki iz Dinamit Dua. Glazba je naš gušt. Kroz nju približavamo džez i klasiku mladima. Grad Zaprešić prošle jeseni postao je ponosni vlasnik najvećih orgulja u županiji. Svojim dimenzijama i rasponom zvuka spadaju u kategoriju velikih orgulja s 34 registra i 3 manuala. Sadrže također i preko 2000 svirala, od kojih je najmanja veličine 10 cm, dok najveća doseže gotovo 5 metara. Ovaj velebni instrument, izgrađen 1964. u crkvu Marije Kraljice Apostola, stigao je kao dar nadbiskupije iz Kasela. Nekoliko mjesta smo poslali zamolbu, ako u Njemačkoj tamo znamo da neke crkve čak zatvaraju, neke prenamjenjuju. U ovom slučaju nije bio zatvaren, nego jedna crkva se brala nove orgulje. I onda su nam ih ponudili, mi smo ih ovdje dovezli, uklopili u ovaj prostor, malo preinačili i tako da su se vrlo lijepo uklopile, što vidite vizualno. Osim vizualnog sklada, kombinacija betonske i drvene građe u crkvi stvara i pogodan akustički ambijent. Potvrdio je to i orguljaš Alen Kopunović Legetin na kolaudaciji i prvom orguljaškom koncertu u povijesti Zaprešića. To je najbitnije, da instrument raste sa crkvom u kojoj se nalazi, da je akustika dobra. I instrument je dovoljno snažan, čak i možda i previše za ovu crkvu, ali nema veze, to je dobro, mi orguljaši volimo kad su orgulje snažne. Vijest o zaprešićkim orguljama privukla je glazbenike iz drugih mjesta. Kad su glazbenici ili ljudi od struke, graditelji orgulja, čuli za te orgulje, s obzirom na bogatstvo njihovih i registara i boja i tonova, mnogi su zainteresirali, tako da smo jedan od mlađih vrsnih orguljaša je došao u našu postao, je službeni orguljaš. U svibnju je tako organiziran i festival orguljaških koncerata, koji je trajao do 14. lipnja. Došli smo na ideju da pokrenemo oko blagdana Marije Kraljice Apostola, blagdana župe. Ovo je festival gdje da nastupe studenti s akademije koji imaju priliku sad prije ispita si prosvirati program, ali utvrditi gradivo. Uz Ivana, koji je imao pratnju soprana, nastupe su na festivalu imali studenti Ivo Mrvelj, Krešimir Klarić te profesor Edmund Andler Borić. Za razliku od liturgijskih orgulja u starijim crkvama, ove koncertne orgulje omogućile su i širi izvedbeni repertoar. Znači od nekog ranijeg baroka preko zrelog baroka, romantike do moderne glazbe sve do 21. stoljeća i uvrstio sam jednu kratku improvizaciju. To je program koji inače se ne može baš na svim orguljama svirati, ove su dovoljno su velike da su podobne za izvedbu takvog programa. Orgulje kao instrument, one su tako napravljene da imitiraju cijeli orkestar. Vi kad slušate orgulje, mislite cijeli orkestar tamo, jer orguljaš svira sa dvije ruke i dvije noge na po nekoliko manuala, na pedalu. Zato smo i stavili kameru da ljudi vide da to jedan čovjek svira. Iako je festival ponudio vrhunski instrument i kvalitetne izvođače, pravi odaziv je izostao. Župnik stoga ističe. Vrsni glazbenici su, dolaze posebno ovi mlađi koji su tek u usponu. Imamo puno potencijala i taj potencijal treba produživati. Mi smo ovdje u župi osnovali također jednu malu školu orgulja gdje djeca mogu zajedno sa orguljašima vježbati i učiti se svirati ovaj instrument koji inače nosi naziv kraljica instrumenta. A dok ne stasa generacija domaćih orguljaša, župljani su i dalje pozvani na gostovanja vrhunskih glazbenika. U sklopu Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić već dugo i uspješno djeluje likovna radionica za djecu. Za dobar spoj zabave s razvijanjem tehnike i kreativnosti, posljednjih 7 godina zadužen je akademski slikar Mario Gazić. Imamo dvije grupe, u prvoj su mlađi, tako do nekih 10 godina, 11. Teme su prilično slobodne i kombinirane s mojim zadacima. Ja nekako pogledam ko šta voli raditi, kako se snalaze i onda u tom smjeru nekak i dajem zadatke. A druga grupa su
pa recimo od 5. do 8. razreda i oni su već nekako samostalniji u izboru tema i znaju već imaju, znaju što hoće, već su nekoliko godina pa znaju kako to izgleda i onda imaju svoje, recimo ovaj voli životinje, neka cura voli portrete i tako da onda u tom smjeru i idemo. Najviše volim leptire crtati. Najviše volim ono crtati likove s kojima se svakodnevno susrećem, igrice, crtići, filmovi i tako dalje. S olovkom jako volim crtati jer odlično mi je kad crtam u crno-bijeloj tehnici, mogu zasjenčati, nešto mogu ostaviti bijelo. Olovka mi je bolje. Uz naglasak na omiljenom crtanju olovkom, djeca upoznaju i ostale načine likovnog izražavanja. Oni uglavnom vole krenuti sa olovkom, dalje onda vidimo da li će to biti tempera, akvarel, ponekad se radi s ugljenom, nekad se i oblikuju neke trodimenzionalne stvari, ali to su sve nekakvi ono uvodi da se upoznaju sa tehnikama, da shvate dvije dimenzije, tri dimenzije, prostor i tako pomalo. Da shvate nekako šta se može u njihovoj dobi i da izvuku iz tog nekak najbolje. Mislim da se negdje što se tiče mog zadatka i njihove kreativnosti, da se nekako ono nađemo na pola puta, da je nekakva bez talenta ništa, a opet nekakav, neko dobro usmjerenje isto znači, tako da pokušamo se nekako ono uskladiti. Mislim da je to sretan spoj. Pa on je dobar čovjek. Jako je spretan, duhovit, zna sve. Sa njim je lijepo raditi. Dobru suradnju s voditeljem upotpunjuje društvo vršnjaka koji dijele istu ljubav prema stvaralačkom izražavanju. Atmosfera je super. Pa, druženje je lijepo, crtanje je. Pa, tako je neka stvar lijepa. Tako je dobro, inače. Iako je očekivano da korist od radionice imaju djeca, iskustvo pokazuje da učenje može biti obostrano. Neka stvarno ono se pojave sjajni talenti. Meni je zanimljivo kad ja nešto i radim svoje, pa u tom smjeru razmišljam, onda otprilike to pokušam prilagoditi na neki dječji zadatak, na njihov, onda dobijem nekakav zanimljiv odgovor, pa se mogu dobro nekak mjeriti sa svojim radom. Zanimljivi su, dobri su, može se stvarno naučiti od dječjeg rada. Rezultati rada tijekom godine vidljivi su na izložbi, koja uvijek obraduje polaznike i roditelje. Izložba je uvijek na kraju školske godine, znači početak 6. mjeseca. Napravimo izbor svi koji su bili, makar bili i kratko u likovnoj, napravimo izbor i svako dijete ima barem 4 rada na izložbi. Nekak se potrudimo da to izgleda usklađeno, da su pokrivene i teme i tehnike. Svima koji vole crtati i misle se to, s time u hobiju baviti, preporučio bi im da dođu ovdje. Fakat mogu puno naučiti. Upisi su na početku školske godine, ali kogod dođe može se prijaviti. Može uskočiti, nije neki linearni program da moramo slijediti. Više informacija o radionici možete naći na internetskoj stranici Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić, a svoj djeci, koja bi rado razvijala svoje likovno umijeće u dobrom društvu, vrata likovne radionice su širom otvorena. Dobar dan svima, s nama je glazbeni duet Dinamit Duo iz Zaprešića, relativno nova pojava na glazbenoj sceni. Pa evo, za početak možemo pitati koliko dugo postoji Dinamit Duo?
Pa Dinamit duo postoji od kraja 2013. godine, neki 11. mjesec. Do sad ste izdali jedan album, svirke neke su za vama. Pa imali smo zapravo dosta svirki, tako i album, zapravo snimili smo album po imenu Kleptomanija. Neke od značajnijih svirki koje smo imali su, pa prvenstveno naveo bih Vršilnicu u suradnji sa ULS-ovcima. Također smo nedavno imali svirku u Velikom Grđevcu na jednoj seoskoj fešti. Imali smo neko vrijeme čak i stalne svirke u sklopu Historija u jednom prostoru koji se zvao Village i sada više manje tražimo daljnje svirke koje ćemo imati. Zapravo se sviđamo dosta širokom spektru publika, to su od naših prijatelja koji su mladi, pa sve do starijoj publici. I kritike su za sada dovoljno dobre i dosta su motivirajuće za nas. Možemo reći koju riječ o tome što pokrivate, koje glazbene žanrove, vrste, izvođače? Pokrivamo od džipsija do flamenka preko klasike. Kakvi su vaši glazbeni počeci, kako ste se zainteresirali za glazbu i gitaru u kojoj dobi? Od uvijek smo imali i Toma i ja barem jednu gitaru u kući, jednostavno je bilo prirodno da počnemo svirati gitaru. Moj tata svira gitaru, Tomin tata isto tako svira gitaru. Upisali smo glazbenu školu, zajedno smo išli kroz glazbenu školu i zajedno smo završili glazbenu školu. Tako da, eto, zajedno smo muzicirali. S obzirom na to da ste ovako pomalo neobična pojava kao mladi glazbenici koji sviraju klasiku, džez i tako dalje, možemo čuti koliko imate zapravo godina? 21. 22. Što vas motivira, da li svirate samo iz gušta ili želite unijeti nešto novo na glazbenu scenu? Pa prvenstveno sviramo iz gušta, da nema toga ne bi mogli raditi to tako kako radimo. A sad, da li želimo nešto novo raditi? Pa definitivno želimo nešto novo raditi, zato što niko drugi ne može raditi to što netko radi, jer samo smo mi nije niko drugi. Tako da, definitivno želimo unijeti nešto novo, ne želimo niko kopirati, makar uzimamo tuđe teme, ali pokušavamo iznijeti na neki svojstven način. Slažem se s Tomom, to je primarno naš gušt, ali kroz tu glazbu možemo na neki način približiti drugim ljudima, mladim ljudima, i džez, i džipsi, i klasiku. Svirate i klasične stvari gdje sudjeluje cijeli orkestar, a vi ste samo dvije gitare. Možete reći kako to nadomještate ostale instrumente? Pa gitara kao instrument može se iskoristiti s obzirom da nije ni izričito ritamski, ni izričito melodijski instrument. Može nadomjestiti sve te zvukove, ali uz određeni trud tu se treba postaviti dobar aranžman u tom slučaju. Pa evo, možemo čuti jednu kratku demonstraciju kako to izgleda u praksi. Čuo sam da studirate, možemo čuti na kojem ste faksu. Ja sam konkretno na filozofskom i primarno studiram češki jezik. Ja sam na FER-u. Evo, uz svirku, probe, faks, koliko vam ostaje vremena za ostale stvari u životu i koji su vam hobi ili nekakva zanimacija osim glazbe? Ja mislim, bitno je jedino zapravo rasporediti vrijeme, ali ovo sviranje ne gledam na to kao na još jednu obavezu, nego to je zapravo taj hobi kojim se ja bavim i s kojim sam zadovoljen.
možemo onda čuti nekakve buduće planove općenito i možda neke konkretne koje imate u vidu glede glazbene karijere dalje? Pa svakako, definitivno želimo izbaciti drugi album na kojem trenutno radimo. A tokom ovog ljeta planiramo i svirati na ulici zato što to nam je jako lijep doživljaj. Možete nam onda još reći gdje se može informirati o vašoj glazbi i budućim nastupima, gdje se može vidjeti spotove? Pa spotovi se mogu pogledati na YouTube-u. Što se tiče informiranja u vezi svirki i tih stvari, to možete pogledati na Facebook stranici Dinamit Duo.